Vaše ekscelencije, poštovani predsjednici država, parlamenata i vlada, poštovani visoki predstavnici Europske unije, poštovani ministri, uvaženi predstavnici prijateljskih nam zemalja, poštovani dužnosnici Republike Hrvatske, dame i gospodo. U povijesti jednog naroda malo je događaja poput ovog koji danas obilježavaju građani Republike Hrvatske. Događaj je to koji nije samo ostvarenje političkog sna jedne generacije političara nove Hrvatske države. Ulazak Republike Hrvatske u Europsku uniju je potvrda uvjerenja naših građana o pripadnosti svakog od nas europskom, demokratskom, vrednosnom i kulturnom krugu. Zbog toga današnji me dan osobito ispunjava ponosom i zadovoljstvom. Uvjeren sam da građanke i građani Republike Hrvatske dijele iste osjećaje. Hrvatska stvarnost, bez obzira na nijanse u kojima je doživljavamo, danas je potpuno drukčija od one kada smo krenuli na put osamostaljenja i stvaranja vlastite države. I upravo tu stvarnost danas s ponosom slavimo. Ulazak u Europsku uniju bio je od samog početka čvrsto definirani cilj. Motivirao je mnoge da u njegovu provedbu ulože svu svoju kreativnost i snagu, a na njenom je ostvarenju postojao puni politički konsenzus. Veliki je broj ljudi usklađeno djelovao da bi se ostvarile tako značajne promjene pravnog i vrijednosnog sustava naše države i našeg društva. Sad je na nama da pokrenemo nove snage koje će, gradeći upravo na promjenama koje smo učinili na europskom putu, dokazati da je poduhvat bio vrijedan napora. Uvaženi gosti, prvo se obraćam predstavnicima država članica Europske unije, našoj novoj obitelji. Želim vam svakome osobno zahvaliti na naporu koji su vaše države raznim oblicima pomoći podupirale ulazak Republike Hrvatske u Europsku uniju. Vaš entuzijazam bio je dokaz vaše političke odlučnosti da poduprete mladu državu koja je uporno radila na promjenama koje su bile nužne da postane 28. članica zajednice. Hvala vam. Zahvaljujem i vašim građanima koji su u ovo vrlo osjetljivo vrijeme podržali naše članstvo. S mnogim članicama Europske unije smo povezani neraskidivim zemljopisnim i povijesnim vezama. Želim večeras poručiti da će dobrosusjedstvo i prijateljstvo ostati trajna odrednica naših odnosa. Našu povezanost nastavit ćemo dijeleći sudbinu Europske unije. Ovo je i prilika da se posebno zahvalim i našim susjedima sa Zapadnog Balkana koji su se danas ovdje okupili u velikom broju. Želim vam poručiti da ćemo vašu europsku perspektivu podržavati svim našim snagama. Hrvatski interes da svi zajedno živimo u zoni mira i napretka ostaće jedan od najvažnijih političkih ciljeva. Uvaženi najviši predstavnici Europske unije, hvala vam što ste se odazvali na ovu svečanost. To razumijem i prihvaćam kao znak izuzetne dobrodošlice i zalog buduće dobre suradnje. Iskreno ste podupirali sve naše napore i promjene koje su usvojene u Republici Hrvatskoj. S poštovanjem i sa zahvalnošću gledam na trud, znanje i ekspertizu koju ste uložili. Vjerovali ste u naše snage i mogućnosti, u naše potencijale i poticale najbolje u nama. Molim vas da prenesete moju zahvalnost svim službama i ekspertima koji su podupirali Hrvatsku. Poštovani uzvanici, na kraju ove zdravice želio bih dodati još samo jedno. Trenutak kad Hrvatska ulazi u Europsku uniju, vrijeme je mnogih sumnji i propitivanja. I u Hrvatskoj ima sličnih dilema. Međutim, na kraju jedne etape hrvatske povijesti i na početku nama novog europskog doba, u Hrvatskoj prevladava uvjerenje da je projekt Europske unije projekt budućnosti. Na Europu gledamo kao na novu priliku da ostvarimo demokratski, politički, kulturni i svaki drugi uzlet. Dižem čašu za Europu budućnosti, Europu mira i blagostanja. Živjeli! Deutschland abgefällt.